Pa ide, ovaj, ide prvenstvena utakmica koja nam se dobro uklopila u ovaj jedan malo ipak razrijeđen ritam u odnosu na prošlih mjesec dana. Ipak smo imali sad 4-5 dana da najprije osvježimo momča, dali smo im 2 dana slobodno, odnosno dan i pol za ove koji nisu igrali. Opet smo se skupili, uspjeli smo napraviti 4 treninga. Znači, radili smo nešto i na izgradnji. Što se tiče ovih osnovnih problema, imamo problem sa Tomečakom. Znači, taj njegov hematom, udarac koji je dobio još protiv Intera, nikako da se sanira. On ima problema prilikom izvođenja punog šprinta. Drugi problem koji nam se pojavio sada po dolasku iz ove mlade akcije, mlade reprezentacije, znači došao je povrijeđen Kramarić, on je u posebnom režimu rada i naravno nameće nam se problem Badelja koji ima problema sa tom tetivom još od prije, sad je dobio neugodan udarac u Koprivnici i moramo ga maksimalno paziti, on trenira s nama, međutim po jednom posebnom programu. Svi ostali su zdravi, orni, pričamo o ovim igračima koji nisu, znači, u onom statusu teže povrijeđenih koji će zostajati malo duže vrijeme. Dolazi nam Karlovac, ja sam gledao sad par videozapisa ove zadnje 2 utakmice njihove. Ekipa koja je doživjela znatne promjene u odnosu na prošlu sezonu, ekipa koja se traži, koja ima problema na određenim pozicijama. Međutim, isto tako koja je posebno prema naprijed se osvježila u pozitivnom smislu. Znači, tu je sad Novaković, igrač koji sigurno predstavlja kvalitetu za Hrvatsku ligu. Novinić će dobiti punu minutažu. Dakle, opet sa 3-4 igrača koji mogu u svakom trenutku biti opasni, moramo ih tako i shvatiti. Ući ćemo sutra opet u par promjena, možda manje nego inače, jer opet imamo, kažem, igramo sutra utakmicu, pa tek onda u srijedu. Znači, imamo vremena da odmorimo ekipu, da odmorimo igrače, tako da nemamo potrebe za velikim kalkulacijama. Pa mi ćemo ga paziti baš za tu utakmicu. Tako da mi ćemo to isforsirati koliko god bude u našoj mogućnosti, mi ćemo sve uložiti da on bude spreman protiv Malmea. Ja se iskreno nadam da će biti spreman protiv Malmea. Pa Devi se uključio u normalan proces rada. Ja sam generalno zauzeo jedan stav i s njim i s Kramarićem. Dakle, uopće neću s njima komentirati ovu njihovu epizodu reprezentativnu. Ne mogu reći što me ne zanima, ali u ovom trenutku me ne zanima. Zanimaju me oni, njihova psiha. Zanima me da se oni što prije vrate u jedno normalno stanje, da nam mogu pomoći. I mislim da je to najbolji način. Znači, oni se uključuju u naš rad, počinju živjeti ovaj naš život, ove naše probleme i, kažem, nećemo i uopće skretati pažnju na tu epizodu sa reprezentacijom. Hoćemo ih što prije potpuno fokusirane na ovaj naš program. On će danas biti s nama u slačionici. Iskreno se nadam da će nam se što prije pridružiti u ovom normalnom procesu rada. Pa on nije zdrav u smislu da može odmah početi treninge sa ekipom. Znači, on mora opet ući u poseban program. To je sugestija njegovog liječnika. Nisam znao jednog svjetski priznatog stručnjaka, naši liječnici jako uvažavaju tog gospodina kod kojeg je Pedro bio u Čileu, znači jedan stručnjak na svjetskom nivou što se tiče kralježnice i tih problema baš koje Pedro ima. Ja se ne volim baviti tim predviđanjima pod navodnicima običnih liječnika, jer obični liječnici imaju posla s običnim ljudima, a ovo su profesionalci za koje ja mislim ne smiju vrijediti pravila i prognoze kao prema običnim ljudima. Dakle, ja mislim da će to biti puno prije nego što taj gospodin predlaže. I mi ćemo to pokušati ubrzati bez obzira u kakav rizik ulazimo. Pa ne, danas čekamo Beću da se vrati, ono se danas vraća sa svoje reprezentativne akcije, popričat ćemo s njim, vidjet ćemo u kakvom je stanju, onda ćemo na osnovu toga donijeti odluku ko će sutra istrčati. Pa ja ne volim, nije smiješak zbog toga, nego ja ne volim ove prijateljske utakmice, jer ja znam da sam bio pripadnik te reprezentacije, vjerujte, te prijateljske utakmice su znale tako biti, htio sam reći odvratne, a baš odvratne. Odvratne u smislu pripreme, dečki i motivacije za sve to. To su vam obično onda ispadnu ko izlet i dobro druženje, a najmanje nogometne utakmice. Oni dolaze sad, vjerojatno većina njih, iz punih priprema, gdje su bili vjerojatno po hotelima po mjesec dana i onda dođu, skupe se, nađu svoje društvo, stare prijatelje i onda nikad ta utakmica nije utakmica koja bi trebala poslužiti za nekakvu analizu. Iako smatram možda da smo dodali još jednu dozu
dozu agresije u smislu da smo htjeli više ići zabiti taj gol, da smo išli više po realizaciju, da bi se moglo reći da je to bila vrlo dobra utakmica. Da smo imali znači te 3-4 šanse, da smo imali više tih nekakvih pokušaja u smislu realizacije, može se reći da je to bila uspješna provjera. Ili moglo bi se reći. Nećemo uvoditi, ja sam imao ta loša iskustva, inače ovaj klub, uvijek kad smo išli u nekakve ekstremne, nekakve izolacije i odvođenje daleko od Zagreba i nije se pokazalo dobrim. Znači, mi imamo svoj uhodani ritam, imamo fenomenalnu atmosferu u Vili Tini, imamo ljude koji nas drže kao na dlanu, znači imamo domaću atmosferu i nećemo ništa mijenjati. Idemo, znači, treniramo u utorak u 6 sati i poslije toga idemo u karantenu u Vili Tinu. Pa razmišljali smo o tome, ali odluka je da, pošto je Krznar išao već dva puta gledat Malme, i ovo je jedna utakmica koja je više onako jedna krajnje prijateljska, revijalna utakmica, rekao bi, znači ne znam šta bi mogli mi vidjeti na toj utakmici. Dakle, tu će vjerojatno ići Malme sa velikim brojem igrača, vjerojatno se tu neće zadržavati na nekoj udarnoj 11-torici, a kažem, imamo toliko videozapisa, toliko informacija, uživo smo gledali Malme, nema potrebe da idemo gledati utakmicu.